Bili ste pred državnim odvjetništvom, što ste rekli, koji je stav vaš obrana? Kao što znate, u ovoj fazi državna odvjetnička istraga je tajna. Ja vam samo sadržaj ispitivanja ne mogu ništa detaljnije iskazivati. Ono što mogu reći je da je moj branjenik aktivno se branio, znači iznosio obranu, očitovao se na sve okolnosti koje ga se u ovom trenutku terete. I dakle, stavili smo dakle vrijeme da državni odvjetnik nakon ispitivanja drugog osumnjičenika odluči da li će predložiti za njih određivanje istražnog zatvora, o čemu će kasnije odlučivati eventualno sutra istražni sudac. Ono što mogu reći je da o sadržaju samo kaznenog postupka ne mogu detaljnije se očitovati, iako je policija navod iz kaznene prijave pustila, odnosno objavila kroz medije, čime se stvorio jedan negativan dojam i slika u mom branjeniku. Razumijem ogorčenje i Dubrovnika i ljudi koji su nažalost stradali, članova njihove obitelji, ali smatram da u ovom trenutku nikakve niti objektivne, niti građanske, niti kazneno-pravne odgovornosti nema na strani mog branjenika. Poslije toga on je jedan od rijetkih koji je došao na sprovod, pomogao obitelji da se na jedan način njih i materijalno obešteti u primarnom dijelu za prvu ruku i mislim da i on apsolutno osoba u kojoj u ovom trenutku nema nikakve veze, niti objektivne, niti stvarne sa inkriminacijom koja ga se tereti. Pa dobro, ali je li on bio za vrijeme rekonstrukcije hidroelektrane? Mislim, bio je odgovorna osoba. Odgovorna osoba je vrlo relativan pojam. Znači, odgovorna osoba je ona osoba koja provodi sve mjere kontrole, nadzora i koja na jedan način spriječava katastrofe koje se nažalost mogu dogoditi, ali se ne mogu nikad sa sigurnošću predvidjeti. Je li on bio, ako govorimo o zapovjednoj odgovornosti, neka vrsta generala tada? Što se tiče objektivne odgovornosti, u cijelom tom lancu postupanja i odlučivanja o HEP-u, on je bio samo jedna od karika, niti prva, niti zadnja. Dobra li činjenica je da je utvrđeno da je rekonstrukcija išla loše? Što vaš branjenik kaže u stvari, kako se on osjeća sad u cijeloj ovoj situaciji i smatra li se on na ikakav način krivim? Njemu sa ljudskog aspekta svakako je žao što se dogodila ta vrlo velika tragedija, što su tri obitelji devastirane. On se ne osjeća i ne smatra odgovornim za to kazneno djelo. Koga onda smatra odgovornim? To će morati utvrditi državno odvjetništvo jer teret dokaza na državno odvjetništvo. Mi tek sada, nakon današnjeg iskazivanja, možemo izvršiti uvid u spis. Tek sada možemo vidjeti koji su dokazi od strane državnog odvjetništva izvedeni, kakva je kvaliteta dakle rekonstrukcije, kakva je kvaliteta vještačenja koja su provedena i na temelju toga ćemo bazirati svoju obranu. Ovdje je sad samo čisto spekulacija i preliminarno mi ne možemo se odrediti prema tome dok te dokaze ne vidimo. Kako slijedi sad postupak, odnosno kad će se zna da li im slijedi istražni zatvor? Nakon što se drugo osumnjičenik sasluša, to će biti danas u popodnevnim satima, državni odvjetnik će donijeti odluku koja će onda determinirati daljnji tijek postupka. Pitanje, ne znam ili možete na to odgovoriti, je li vas angažirao direktno gospodin Rukavina ili HEP? Angažirao me osobno gospodin Rukavina. Stoji li Hrvatska elektroprivreda iza njega? Kao njihovog formalnog člana uprave, da. Ali odnos branitelja i klijenta je osobne naravi i tiče se i odnosi se isključivo na mene i gospodina Rukavina. Hvala lijepo.